Radi sve veće apartmanizacije u Istri dolazi do devastacije prostora. Zadnji takav primjer dogodio se u Prtlogu prije nekoliko mjeseci kada je tvrtka iz Zagreba posjekla 6 hektara šume. Predivan krajolik, miris borove šume i blizina mora bili su dovoljan razlog da tvrtka iz Zagreba na proljeće posjeće 6 hektara šume u Prtlogu kraj Labina. Riječ je o zaštićenom značajnom krajobrazu Labin-Rabac-Prtlog kojim upravlja Natura Histrika. Evo, unazad par mjeseci smo bili svjedoci jednog ekocida tu baš na području Prtloga. Radi se o parcijalnoj sječi ili čistoj sječi na 6 hektara terena. Znači, pričamo o šumi, znači u katastru piše šuma i bez ikakvih dozvola, bez ikakvih dopuštenja i bez ikakvih papira, bez da itko zna, je jedna privatna firma opustošila područje. Čuvari su nakon prijave odmah izašli na teren i napisali izvještaj koji je isti dan poslan Državnom odvjetništvu i Državnom inspektoratu. Trenutno je postupak u tijeku, a podignuta je i kaznena prijava protiv privatne firme. Istočna obala Istre do sada nije bila toliko zanimljiva bespravnim graditeljima kao što su to primjerice grad Vodnjan ili općina Medulin. Ali radi svojih atraktivnih lokacija i ona je postala magnet za bespravne graditelje. I šta te firme rade i šta ti privatnici rade, zapravo da se ne vidi devastacija, oni puste, znači, cijeli vanjski dio šume, cijeli rub šume ostaje šuma, a onda u sredini se pustoši područje. To znači da ukoliko nemate dron ili ukoliko nemate točnu dojavu, teško dođete do tih devastacija. Duboko se nadam da ovaj slučaj neće stajati u nečijoj ladici godinama, već da će se slučaj riješiti i da će odgovorne osobe dobiti kaznu. Istaknulo je tako Butinjoni. Znamo da je legislativa takva kakva je, znamo da je puno napora poduzeto sa strane i županije istarskih gradova i općina da se izmijeni Zakon o poljoprivrednom zemljištu, gdje je nedavnim izmjenama početkom godine na neki način zaustavljeno parceliranje na sitne čestice. Znamo da je jako puno poljoprivrednog zemljišta podijeljeno na sitne čestice koje poslije postanu neke vikend čestice gdje se postave kamp kućice, postave se mobilne kućice, počete se lagano zida, postavljati panele i pomalo, ali sigurno devastiramo naš prostor. U šumi propisa koji nam ne dozvoljavaju preveliku reakciju, uspjeli smo pronaći djelotvoran kanal u borbi protiv bespravnih graditelja, istaknuo je Glavičić i dodao kako je ovo opomena svima koji planiraju nešto slično u budućnosti. Jednostavno pogledajte u tablu, značajni krajobraz, vrlo jednostavno su piktogramima označene stvari, nema sječe, nema paljenja vatre, nema logorovanja, nema bacanja otpada i nema gradnje.